Dobar dan, moje ime je Patrik Ivkić, ja sam projedni savjetnik za Škoda novo vozilo u Savskom Kraljevcu. Ovim putom želim vam prezentirati novo vozilo Škodu Skalu u Essence paketu opreme sa 1.0 benzinskim motorom i 115 konjskih snaga. Ovo vozilo se nalazi u prekrasnoj moon bijeloj metallic boji. Kod ovog vozila valja istaknuti LED prednje svjetla, kromirane detalje oko prednje maske, prednja svjetla za maglu, 16 čelične napotke sa ratkapama, vanjska osvjetna zrcala koja su elektronično podesiva i grijana. Isto tako vidimo zatamnjena stražna stakla. Idemo do stražnjeg dijela vozila. Tu vidimo oznaku modela na petim vratima. Otvaramo prtljažnik. Tu se nalazi rezervni kotač u manjih dimenzija. Vozilo posjeduje prednje i stražnje parking senzore. Idemo do same unutrašnjosti. Sjedala su presvučena tkaninom. Vidimo isto tako središnji naslon za ruke. Virtualni kokpit. Centralni ekran osjetljiv na dodir. Klima uređaj. I šestostupanjski ručni mjenjač. Isto tako za vidjeti je dva USB priključka sprijeda. Električni su podizači prednjih i stražnjih stakala. Ukoliko ste zainteresirani za ovo vozilo, slobodno nas možete posjetiti u našem prodajnom salonu u Sesvetskom Kraljevcu ili pozvati na broj 0800 54 32. Za ovo vozilo vrijedi garancija 6 godina 150 000 km, koje nakon određenog perioda možete produljiti na 7 godina ili 250 000 km. Srdačan pozdrav!